language is welcome. Ja ne vjerujem da gospodin Mensur, koga privatno izuzetno poštujem i cijenim, upućuje iz govornice ovakve prijeteće korake. Kome vi prijetite porijeklom imovine? Pa recite im prezime. Ko se je to nagijemao para? Pa recite im prezime. Vi ste stvorili firmu, ja vam na tome čestitam, ali mi smo se realizirali. Ja lično ću vam sad odgovoriti da ja kao pojedinac imam više glasova nego čitav vaš politički projekt. Nemojte molim vas toliko teza. Pa nismo ovdje da prijetimo jednu drugima. Vi ste izašli za govornicu i prijetite, preslušajte taj stenogram i to da ćete vi nekom ispitivati porijeklo imovine. Odakle imamo pravo za to? Jer zato što ste većina. Molim vas, ne krivog navoda nego onog što ste vi rekli. Ja vas lijepo molim, predsjedavajući. Ova govornica služi za demokratski govor. Ovdje se s ove govornice ne može prijeti. Pa nije se prijetlo. Molim pa nek odluče vas. Organ da li se liječi. Govorit da ćemo vidjeti ko je kako pare na gemu. Šta je to? Kakva je to retorika? Da će se ovdje nekome prijeti ispitivanje porijekla imovine. Šta je to? Molim vas, vodite o tome računa kad se govori za ovom govornicom. Što se tiče lične afirmacije svih nas ovdje koji sjedimo, ovo što ja govorim nije ništa lično. Ja sve uvažavam, poštujem, cijenim, samo ja dolazim iz takvog političkog subjekta i sistema obrazovanja gdje vi morate svoj kvalitet objektivizirati. Imali smo izbore, izbori su pokazali koliko koji politički projekat vrijedi, koliko mi kao gradski vijećnici imamo u narodu izbornu volju, izbornu težinu. Prema tome, neko čiji projekat nije osvojio, ni blizu ko što su osvojili vijećnici stranke demokratske akcije, ne može se ovoj govornici prijeti porijeklom imovine.